Dobrodošla u Zagreb još jednom. Veliko mi je zadovoljstvo da smo danas održali treću zajedničku sjednicu Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i Vlade Republike Hrvatske ovdje u Zagrebu. Na početku praktički mandata ovoga saziva Vijeća ministara i to u prvih 6 mjeseci. Želim na početku čestitati gospođi Krišto i njenim kolegicama i kolegama na svemu ostvarenom u dinamičnih zadnjih 6 mjeseci, gdje su pokazali i snažan predani rad na reformskom procesu, visoki stupanj funkcionalnosti, usvajanje proračuna, dinamiku brojnih sjednica Vijeća ministara, isto tako i brojnih točaka dnevnog reda, što itekako ohrabruje i čini Bosnu i Hercegovinu zaista agilnim kandidatom za članstvo u Europskoj uniji, a znamo da je Hrvatska, osobito naša vlada, podržala tijekom prošle godine brojne razgovore na razini institucija Europske unije da se Bosni i Hercegovini dodijeli kandidatski status nakon što je 2016. podnijela zahtjev za članstvo. Sa puno dobre volje nastojati sugerirati u procesu pregovora, u procesu reformi i nama prijateljstvo i susjednoj Bosni i Hercegovini. Članstvo u Europskoj uniji za Hrvatsku je značilo veliki transformativni proces, dalo je okvir za reformske napore, za prilagodbu pravnog sustava i naravno cijelog gospodarstva Republike Hrvatske na članstvo Unije, a evo ove godine i na članstvo u šengenskom prostoru i europodručju, europskom stabilizacijskom mehanizmu. Sve to konsolidira i jača međunarodni položaj Hrvatske, koja je danas u smislu međunarodne reputacije na najvišoj razini koju je ikada imala, uključujući i reputaciju na financijskim tržištima i u pogledu ocjena od strane Agencije za kreditni rejting i uopće svih, možemo reći, međunarodnih ekonomskih i financijskih institucija. Svi ministri i jedne i druge strane, to je Vijeće ministara i vlade, strukturirali smo našu raspravu u nekoliko cjelina. Prva se odnosila na suradnju u kontekstu pristupanja Bosne i Hercegovine Europskoj uniji, apsorpcije europskih sredstava, vanjsko-političke suradnje na regionalnim i multilateralnim inicijativama, kao i u obrazovnom smislu diplomatskih službi. A potom smo razgovarali o pitanjima okoliša, o Trgovskoj gori, o gornjim horizontima. Zatim smo razgovarali o infrastrukturnim projektima, te teme su bile najsadržajnije i najkonkretnije u smislu zaključaka, o upravljanju granicama, migracijama, civilnoj zaštiti, obrazovanju, pitanjima iz područja rada, socijalne skrbi, zdravstva i u konačnici obrane i financija. Također razgovarali smo i o temama koje su ministri koji nisu imali konkretne točke dnevnog reda kandidirali za raspravu i potvrdilo se da je naša suradnja razgranata i u područjima kulture, područjima medija, poljoprivrede, turizma i čitavom nizu drugih tema. Kao su i građani Bosne i Hercegovine, naše razumijevanje da je postignut politički dogovor uoči formiranja vlasti, da će se raditi neograničenim ustavnim izmjenama i reformi izbornog zakonodavstva i mi očekujemo da svoj dio odgovornosti preuzmu političke stranke i institucije u Bosni i Hercegovini kako to i treba biti i donesu novi okvir koji će biti puno pravičniji i pravedniji nego ovaj koji gledamo zadnjih nekoliko godina, gdje se događa da pripadnici jednog konstitutivnog naroda svojim glasovima biraju predstavnika u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, da nema nekih dilema drugog konstitutivnog naroda, to je riječ o, naravno, Hrvatima koji na takvu praksu ne gledaju baš sa odobravanjem, a ne gledamo ni mi, jer ona, nažalost, traje u čak 4 izborna ciklusa.